Poštovane članice i članovi gradskog vijeća, poštovani gradonačelniče, dame i gospodo, otvaram 12. sjednicu gradskog vijeća grada Rijeke. Molim tajnicu gradskog vijeća da izvrši prozivku članova i članica gradskog vijeća. Ivan Bogdanić, nazočan. Teo Božanić, nazočan. Doktor znanosti Aleksandar Bulog, nazočan. Hrvoje Burić, nazočan. Magistra Vesna Buterin, nazočna. Pardon, magistar Ernest Cupro, nije nazočan. Ljiljana Cvjetović, nazočna. Doktorica Tea Čaljkušić-Mance, nije nazočna. Snježana Čop, nazočna. Ljubica Dujmović-Kosovac, nazočna. Ivan Ivaniš, nazočan. Doktor Nikola Ivaniš, trenutno nije nazočan. Sanjin Kajba, nazočan. Doktorica Petra Karanikić, nazočna. Ivan Kirin je opravdao izostanak. Ana Komparić-Devčić, nazočna. Milena Kraljević, trenutno nije nazočna. Sandra Krpa, nazočna. Sanjin Kuljanić, nazočan. Bojan Kurelić, nazočan. Ida Mahmut-Efendić, nazočna. Ljiljana Mihić, nazočna. Nikolina Milčić, nazočna. Predrag Miletić, nazočan. Duško Milovanović, nazočan. Daniel Paliska, nazočan. Doroteja Pešić-Bukovac, nazočna. Gordana Petrović, nazočna. Vuk Prica, nazočan. Vedran Sabljak, nazočan. Čedomir Salović, nazočan. Danko Švorenić, nazočan. Ana Trošelj je opravdala izostanak. Valter Volk, nazočan. Davor Zubović, nazočan. I Tea Čaljkušić-Mance je sada nazočna. Utvrđujem da je na sjednici prisutno 30 članica i članova gradskog vijeća, te da gradsko vijeće može pravovaljano odlučivati. Zapisnik sa 11. sjednice gradskog vijeća grada Rijeke, koja je održana 17. srpnja 2014. vam je dostavljen. Da li ima neko primjedbi na zapisnik? Nema. Znači, utvrđujem da je zapisnik sa 11. sjednice gradskog vijeća prihvaćen bez primjedbi. Evo samo nekoliko uvodnih obavijesti. Članovima vijeća su sukladno članku 73 Poslovnika gradskog vijeća ranije dostavljeni pisani odgovori na pitanja članova gradskog vijeća, gospođe Ljubice Dujmović-Kosovac, gospodina Vedrana Sabljaka i gospodina Nikole Ivaništa, te odluka o imenovanju predsjednika i članova upravnog vijeća psihijatrijske bolnice Lopača. Također, danas vam je na klupe, dobili ste informaciju gradonačelnika o praćenju izvršavanja odluke i ugovora o davanju koncesije za gospodarsko korištenje pomorskog dobra na području plaže Ploče u Rijeci u 2014. godini. Evo, u 9 sati i 41 minutu otvaram naš aktualni sat. Prvi za postaviti pitanje javio se gospodin Aleksandar Bulog. Izvolite. Poštovana predsjednice, poštovani gradonačelniče, kolegice i kolege. Prije svega, dobro jutro svima. Pa evo, uvodno je predsjednica nagovijestila i moje pitanje. Dobili smo konkretnu informaciju o praćenju izvršavanja odluke i ugovora o davanju koncesije za gospodarstvo korištenje pomorskog dobra na području plaže Ploče u Rijeci u 2014. godini. Pa zbog čitavog niza medijskih napisa i želje javnosti da pobliže čujem najnovije informacije o ovoj temi, ja bih zamolio gradonačelnika da nam ukratko objasni šta se zadnje od grada Rijeke vezano za problematiku plaže Ploče dešava. Hvala lijepa. Hvala vam lijepa. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Poštovana gospođo predsjednice, poštovane članice i članovi gradskog vijeća, pa plaža Ploče je u proteklih nekoliko mjeseci postala, ja bih rekao, predmet političkog prepucavanja.
iz kojih razloga, to naravno svatko može sam zaključiti. Dakle, u kratkim crtama, ono čega sam naravno i ja svjestan i što sam pokušavao poduzimati cijelo ljeto u okviru mojih nadležnosti je činjenica da je koncesionar u pojedinim dijelovima, znači sezone kupanja, radio mimo ugovora o koncesiji i u tom kontekstu je bila vršena kontrola i koncesionar je bio upozoravan da se mora striktno pridržavati ugovora o koncesiji koji je i potpisao, a koji je dodijeljen temeljem odluke gradskog vijeća. Ja sam također i govorio u javnim istupima da ću poduzeti određene korake kako bi se ta situacija riješila i to sam poduzeo. To što neki ne žele prihvatiti činjenicu da postoji određena procedura i da odstupanje od zakonom propisane procedure u stvari pomažu koncesionaru da nastavi sa svojom djelatnošću, to je naravno, opet kažem, njihova odgovornost. Znači, jedino tijelo nadležno za utvrđivanje činjenice da se ugovor nije poštivao sukladno zakonu o koncesijama je povjerenstvo za praćenje same koncesije, koju je, kao što se sjećate, osnovalo upravo ovo gradsko vijeće i u kojem se nalaze ne samo predstavnici grada, dapače postoji samo jedan predstavnik grada, nego je sukladno zakonu o koncesijama u tom povjerenstvu se nalazi predstavnik Ministarstva financija, odnosno Porezne uprave, i predstavnik Lučke kapetanije. Dakle, zakonom o koncesijama jedino to tijelo je nadležno da utvrđuje da li je bilo narušavanja ugovora ili nije bilo narušavanja ugovora, i to tijelo je nadležno inače za praćenje cijele koncesije, upravo onako kako piše u zakonu o koncesijama. Bilo kakve aktivnosti koje nisu u skladu sa propisanom zakonskom procedurom, bez obzira kakva konačna odluka bila, uvijek u stvari daju pravo drugoj strani, u ovom slučaju je to koncesionar, da osporava bilo kakvu odluku, pa i odluku gradskog vijeća, ukoliko se ne ispoštuje procedura. Iz tog razloga sam odmah po završetku sezona kupanja dao nalog da se povjerenstvo obavijesti i da tražimo njihovo hitno očitovanje kako bi za sljedeću sjednicu gradskog vijeća mogli pripremiti kompletan materijal koji će naravno na temelju mišljenja povjerenstva predložiti što i kako dalje sa tom cijelom koncesijom. Dakle, učinio sam sve ono što sam i obećao i učinio sam sve ono što podrazumijeva poštivanje procedure temeljem zakona o koncesijama. I u tom kontekstu je, s obzirom na interes koji očito postoji, i vama danas dostavljen upravo taj materijal, znači iz kojeg se vidi da je nadležni odjel zatražio hitno očitovanje povjerenstva za praćenje koncesije, na temelju kojeg će se onda pripremiti potreban materijal da se o toj problematici raspravlja na sljedećoj sjednici gradskog vijeća. Kako će sljedeća sjednica gradskog vijeća biti u 10. mjesecu, još uvijek ima dovoljno vremena, bez obzira kakva odluka bila, jer ju ja naravno ne želim prejudicirati, da se poduzmu sve aktivnosti koje će eventualno trebati poduzeti do sljedeće sezone kupanja. Hvala vam lijepa, zadovoljni. Sljedeće pitanje će postaviti gospođa Gordana Petrović. Izvolite. Poštovana predsjednice gradskog vijeća, poštovani gradonačelniče, zamjenici,
kolege i kolegici, gradski vijećnici. Ja mislim da vi svi znate kako ću ja pitanje postaviti. Dakle, ja sa strepnjom svaki dan otvaram novine, jer nažalost u njima uvijek pišu neke velike brojke i neke loše stvari o mom kazalištu. Zato vas najljepše molim, gospodine gradonačelniče, da mi pojasnite što se to u stvari događa u našem riječkom kazalištu. Hvala. Hvala lijepa. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Pa kratak odgovor bi mogao glasiti ništa posebno. Dakle, nešto uobičajeno ili gotovo uobičajeno prilikom primopredaje dužnosti s jednog intendanta na drugo. Dakle, ja sam imao prilike sudjelovati u, čini mi se, 3 ili 4 primopredaje dužnosti, u nekima kao gradonačelnik, u nekima kao član poglavarstva, i mogu reći da se u svim tim slučajevima uvijek pojavljivalo manje više isto, a to je činjenica da su prethodni intendanti ostavljali određena dugovanja sa kojima su novi intendanti se trebali suočiti na početku svog mandata. Mogu razumjeti da je dio tih problema nastao i zbog opće gospodarske situacije, zbog činjenice da je sve teže pronaći sponzora, ali i u konačnici zbog činjenice, što nikada nismo niti krili, da smo i mi kasnili sa određenim uplatama vezano za dinamiku uplate, i da je u tom kontekstu, znači, kazalište iskazivalo gubitak. Teško mi je govoriti o tome koji su sada podaci točni. Naime, ja sam zagovornik mišljenja da najprije treba cijelu priču odraditi opet na profesionalan način, dobiti sve relevantne podatke od zato nadležnih službi, a nakon toga o tome raspravljati u medijima, odnosno u javnosti. Bojim se da ovako s jedne strane uznemirujemo javnost, dajemo, ili oni koji daju te podatke, daju podatke koji u ovom trenutku još uvijek nisu u potpunosti službeno provjereni. Nakon nekakvih prvih indicija da postoji, recimo, dio nekih ugovora koji nisu bili prikazani u bilanci kazališta, dakle, nakon intervencije novog intendanta prema gradu, odnosno meni kao predstavniku osnivača, ja sam, dakle, aktivirao mjere koje mi stoje na raspolaganju, a to da sukladno zakonu preko osobe za utvrđivanje nepravilnosti pokrenem postupak utvrđivanja nepravilnosti. Uputio sam u kazalište i našu internu reviziju i očekujem da ćemo u roku od narednih nekoliko tjedana imati sve relevantne podatke i da ćemo nakon toga moći razgovarati o eventualnim prekršajima ili nekim drugim aktivnostima koja možda nisu bile u skladu sa postojećim propisima. Ali o tome možemo konkretno i argumentirano razgovarati tek kada završi ovaj postupak koji sam pokrenuo. Naravno, bez obzira na ovaj postupak i bez obzira na tu priču, djelovanje kazališta neće biti niti na koji način ugroženo i mi ćemo kao osnivač pokrit gubitke kazališta kakve god ona bili, kao što smo to do sad napravili u nekoliko navrata, a najčešće ponavljan prilikom preuzimanja dužnosti sa jednog intendanta na drugi.
Hvala lijepa gospodine gradonačelniče, zadovoljni odgovorom jeste. Sljedeći je gospodin Bojan Kurelić, izvolite. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Meni je drago da pozicija otvara goruće teme u gradu Rijeci prije nego što ih otvori opozicija, ali mi ćemo o tim točkama pričati kad dođe vrijeme. A ja bih pitao gradonačelnika, 2009. godine grad Rijeka nije bio domaćin, jedan od domaćina svjetskog prvenstva u rukometu koje se odigralo u Hrvatskoj, pa me zanima zbog čega 2018. grad Rijeka nije jedan od domaćina europskog prvenstva u rukometu. Obzirom da je kao razlog navedeno 2009. da nemamo dvorane, a sad nam se sagradila nova dvorana na Zametu, međutim, zanima me koji je razlog da to nismo sada jedan od domaćina. Hvala lijepa. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Pa razlog je bio isti, dakle niko nije sporio činjenicu da mi nemamo, niko nije rekao da mi nemamo dvorane. Mi smo i za ono europsko, odnosno svjetsko prvenstvo u postupku kandidature imali dvoranu Mladosti i najavili smo izgradnju dvorane Zamet. Međutim, po pravilima, ne znam više kojih federacija, europskih, svjetskih ili bilo kojih drugih, za održavanje takvih događanja traži se dvorana od minimalno 4 do 5 tisuća gledatelja. Naša odluka je bila i tada, a da trebam danas donositi odluku, donio bih ju opet, da ne treba graditi tako velike dvorane. Mislim da sve ono što se dešavalo u razdoblju od prošlog svjetskog rukometnog prvenstva do danas je potvrdilo ispravnost naše odluke. Uostalom, dvorana Zamet ima kapaciteta 2500 mjesta i sa žaljenjem moram konstatirati da do sada još nikada nije bila puna, barem nešto se tiče sportskih događanja. Bila je puna za različite koncerte koji su se o njoj održavali, ali nikada za sportska događanja, pa čak i onda kada su igrali atraktivni klubovi poput recimo rukometnog kluba Zamet rukometnog kluba Zagreb koji se redovito bori u ligi prvaka ili nastupima reprezentacije Hrvatske, bilo muške, bilo ženske, pa čak i u mnogim humanitarnim utakmicama koje su tamo održavane. Drugo što bih si ja postavio kao pitanje koje mene osobno više zanima, nije li malo čudno da u ovo vrijeme baš niti jedna zemlja u Europi se nije željela kandidirati za domaćinstvo europskog prvenstva u Hrvatskoj, europskog prvenstva u rukometu osim Hrvatske. Da li je moguće da su eto baš sve te druge zemlje toliko nesposobne, kratkovidne ili ne znam koju riječ da upotrijebim, da ne shvate vrijednost jednog takvog sportskog događaja kao što je europsko prvenstvo u Hrvatskoj. Prema tome, ako mislimo ponovo otvarati priču oko toga da li smo pogriješili sa izgradnjom dvorane, ja ću ponovo reći ne, nismo pogriješili, donio bi ponovo istu odluku, nije mi nimalo krivo što se neće održavati europsko prvenstvo u Rijeci, jer između ostaloga atraktivnost tog prvenstva je takva da će dvorane biti prazne osim u onom gradu u kojem bude igrala Hrvatska reprezentacija, a troškovi će biti poveliki. Zadovoljan sam da smo izgradili dvoranu Zamet koja je dnevno puna upravo za potrebe sportaša u kojoj se dnevno trenira i igraju utakmice, a koja ne zjapi prazna poput recimo arene u Zagrebu u kojoj sportaši nemaju pristupa, a za koju moraju platiti korištenje kada igraju neke utakmice koje će ju napuniti, a mislim o dvorani u Splitu neću niti govoriti, znate svi sa kojima se problemima nalazi. Hvala lijepa. Gospodin Kurelić, izvolite. Ja
bih se apsolutno složio s gradonačelnikom kada dvorana Zamet ne bi koštala jednako kako koštaju ove veće dvorane. Znači, sa nekakvim troškovima leasinga procijenjena vrijednost je oko 50 milijuna eura. Za 50 milijuna eura sagrađen je i Višnjik, sagrađene su i Stožice u Ljubljani i tako dalje, gdje se radi o puno većim objektima i pripadajućim sadržajima. Nemojte govoriti sada da se grade ovdje i mjesni odbor i DM. Tako da, ja bih se apsolutno složio s vama da je ta cijena izgradnje bila manja i u okviru onoga što se očekivalo, ne ovako. Evo. Hvala lijepa, gospodin gradonačelnik, izvolite. Pa bilo bi dobro kada u svojim istupima ne bi obmanjivali javnost i kada bi pogledali podatke koji su vam javno dostupni. Dakle, cijeli kompleks centra Zamet, znači cijeli kompleks centra Zamet je koštao oko 180 milijuna kuna. Sama dvorana, dakle dvorana, infrastruktura za dvoranu i 2.500 mjesta je koštalo negdje oko 80.000 kuna. Znači nešto malo miliona, znači nešto malo više od 10 milijuna eura. Do iznosa kojeg ste vi spomenuli i u jednom i u drugom slučaju fali još poprilično desetaka miliona. Hvala lijepa. Sljedeći gospodin Vedran Sabljak, izvolite. Dobar dan, lijep pozdrav svima. Moje današnje pitanje vezano je za problematiku djece predškolskog uzrasta sa poteškoćama u razvoju. Naime, koliko je poznato, u gradu Rijeci postoji jedan vrtić, to je Maestral koji ima kakve takve programe za predškolski odgoj takve djece, međutim i njegovi kapaciteti su vrlo maleni, dakle tamo postoje tri skupine po četiri djeteta, dakle radi se o 12 djece, sve ukupno koji imaju poteškoće u razvoju, a kojima je potrebna rana prevencija. S obzirom da statistike kažu da se broj takove djece povećava rapidno, i s obzirom da su tako mali smještani kapaciteti u gradu Rijeci, mene zanima da li grad Rijeka ima u planu i na koji način poboljšati te uvjete i povećati kapacitete i povećati broj stručnog osoblja koje se brine o takvoj djeci, jer nekakvi standardi govore da bi na jedno dijete sa poteškoćama u razvoju trebao ići jedan osobni asistent, a to u ovom slučaju u gradu Rijeci nije. Hvala. Hvala lijepa. Gospodin gradonačelnik, izvolite. Ne znam otkud vam ti podaci. Grad Rijeka ima nekoliko vrtića, a ja ne znam sad točno nazive njihovih imena u kojima se vodi program, u kojima se provodi poseban program za djecu sa posebnim potrebama. A uz to, dakle, evo, pred neki dan smo između ostaloga aktualizirali i pitanje, ne znam, dodatnih ustanova za koje je recimo grad sufinancirao i izgradnju i djelatnost, znači koji nisu vrtići, ali koji brinu o djeci sa posebnim potrebama, poput recimo centra za autizam i koji radi, znači, u prostorima koji je obnovljen sredstvima grada, a i uz postojanje tog centra za autizam postoje vrtići koji brinu o tim djecama. Znači, kapaciteti vrtića za djecu sa posebnim potrebama su više nego zadovoljavajući, jer apsolutni prioritet prilikom upisa djece imaju upravo djeca sa posebnim potrebama i svako dijete, odnosno njegov roditelj koji je izrazio želju da bude upisan u vrtić, a ima dijete sa posebnim potrebama, je primljen i k tome ne plaća smještaj u vrtiću, nego smještaj u vrtiću ide na teret grada. Prema tome, bojim se da su vam podaci pogrešni. Ja ne znam sad na pamet brojke, ali mogu vam točno po pojedinim grupama djece, s obzirom na dijagnozu koja im je utvrđena, dostaviti informacije gdje su i u kojim vrtićima smješteni. Pojam osobni asistent nema veze sa vrtićem. Dakle, u vrtiću rade odgajatelji, rade stručne osobe, psiholozi, pedagozi,
čak i fizikalni terapeuti u dijelu gdje se radi sa osobama za posebne potrebe i provodi se, dakle, propisani postupak i terapeutski postupak koji je za tu djecu potreban. Osobni asistent je nešto potpuno drugo, dakle, to je osoba koja vodi brigu o djetetu, znači u dolasku do vrtića, odnosno u dolasku do škole, pa čak i u školama tamo gdje je to potrebno, ali vrtići nikada nisu imali, niti će imat zaposlene osobne asistente. To je znači nešto što se rješava kroz potpuno drugi program. Hvala lijepa. Gospodin Sabljak, izvolite. Pa mislim da moji podaci nisu krivi. Mogu vam podastriti, znači, dokaze, dovest ću vam roditelje djece sa poteškoćama u razvoju, čija djeca nisu ove godine, znači, dobila smještaj u dječjim vrtićima. Što se tiče osobnih asistenata, ok, znači, nekakvi stručni suradnici, to su logopedi, znači, koji bi se brinuli o toj djeci. Rekao sam da su, znači, normativi na jedno dijete takav jedan stručni suradnik. Kod nas imamo u vrtićima jednog odgajatelja na četvero djece, što smatram da jednostavno ne zadovoljava kriterije, zato što ta djeca imaju posebne potrebe i osobni asistenti, možda krivi izraz, znači, ali to je osoba koja bi bila cijelo vrijeme uz to dijete i koje bi pružilo individualnu pomoć svakom djetetu. Hvala lijepa. Gospodin gradonačelnik, izvolite. Pa gledajte, vi donesite svoje podatke, a ja ću donijeti svoje, pa ćemo vidjeti koji su u pravu. Dakle, ja vam ponovo kažem, dakle, upotrijebili ste izraz djeca sa posebnim potrebama. U tu kategoriju spada čitav niz različitih poremećaja koja se tu javljaju. Prema tome, vi ste se očito koncentrirali na jednu grupu djece, ne znam točno na koju jer to niste naveli, ali ponovo kažem da je, dakle, u Hrvatskoj recimo prepoznat kao najbolji model rješavanja problematike kontinuirane skrbi, recimo, o djeci sa cerebralnom paralizom od jasličke dobi do srednjoškolskog uzrasta. I da su kapaciteti vrtića u tom kontekstu više nego zadovoljavajući. Ali dobro, mislim, vi tvrdite da ste vi u pravu, pa neka vam ostane tako. Hvala lijepa. Sljedeći gospodin Predrag Miletić, izvolite. Poštovani kolegice i kolege, gospodine gradonačelniče, moje pitanje je ujedno i inicijativa upućena vama. S obzirom da se u Starome gradu trenutno vrši uređenje Trga Ivana Koblera i da očekujemo da trg bude gotov za nekoliko mjeseci, dao bi inicijativu za postavljanje spomen ploče Giovanniju Kobleru, nesumnjivo velikom Riječanu, povjesničaru, čovjeku koji je zadužio grad izučavanjem riječke povijesti. Podsjetio bih vas da je davne 1896. tadašnja gradska uprava postavila spomen ploču koja je egzistirala do 50. godina prošlog stoljeća i da je na njegovom trgu, i to na njegovom trgu na kome je on i rođen. Bilo bi sasvim prigodno prilikom otvaranja novo uređenog trga da se postavi i spomen ploča Giovanniju Kobleru. Ujedno bih vas podsjetio i na inicijativu postavljena spomen ploče Ricardu Zanelli, što je sa vaše strane bilo prihvaćeno prije 4 godine, ali do danas nije realizirano. Hvala. Hvala lijepa. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Nemam apsolutno ništa protiv da se spomen ploča Giovanniju Kobleru postavi i pokušat ćemo to riješiti do konačnog uređenja trga. Mislim, to riješiti
nije samo iskazati dobru volju, to znači da trebamo dobiti najprije suglasnost vlasnika zgrada na čije fasade se takva ploča postavlja, a onda i suglasnost konzervatora za znači sam smještaj ploče, izgled i svega ostaloga. Ako to sve uspijemo napraviti do otvaranja trga, nemam ništa protiv da ta ploča bude na trgu postavljena u sklopu njegove obnove. Hvala lijepa. Sljedeća gospođa Nikolina Milčić, izvolite. Poštovana predsjednice gradskog vijeća, poštovani gradonačelniče sa zamjenicima, cijenjeni kolege vijećnici. Moje pitanje gradonačelniku vezano je za podatke koje je dala ustanova Dječji vrtić Rijeka, čiji je grad Rijeka osnivač. Na dan 25. rujna 2014. godine u Dječjim vrtićima Rijeka na listi čekanja nalazi se 80 djece jasličke dobi. Osim navedenog broja, na listama čekanja nalazi se i 135 djece jasličke, odnosno 157 vrtićke dobi, koji nisu zadovoljili kriterije prvenstva upisa. U zadnjim godinama vašeg mandata izgrađeni su novi objekti s ukupno 440 mjesta. U izgradnji vrtičkih kapaciteta i obnovu postojećih uložili ste preko 50 milijuna kuna. Ne možemo vam se osporiti sustavni rad na ovoj problematici, a što potvrđuje i činjenica ovo mjesečnog otvaranja dječjeg vrtića na Pehlinu, čime su u potpunosti zadovoljene potrebe roditelja za smještajem djece u tom dijelu grada. No evidentan problem, iz godine u godinu imamo s obuhvatom većeg broja djece jasličkog uzrasta. Odgovorite mi, gradonačelniče, dok čekamo rekonstrukciju dječjih vrtića Đurđice na Trsatu, Močić na Gonjove žici, dječji vrtić Zamet na Zametu, a koji su vezani za sufinanciranje iz EU fondova i ne očekuju se prije 2015. godine sindikativne liste zaliha infrastrukturnih europskih projekata, da li razmišljate o prenamjeni povećeg broja neiskorištenih gradskih prostora u jasličke kapacitete. Hvala vam. Hvala lijepa. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Pa podaci koje ste napisali su točni, jer su to podaci koji su vam i upućeni iz odjela za odgoj i obrazovanje. Doduše, od upućivanja tog odgovora broj djece iz kategorije jasličke grupe se nešto smanjio, međutim ostaje činjenica da i dalje taj problem postoji. Naravno, ja bih bio sretan kada bi bilo moguće smjestiti svu djecu predškolskog odgoja u vrtiće, predškolskog uzrasta u vrtiće, jer mislim da bi to bilo dobro i iz odgojnih razloga i iz socijalnih razloga. Međutim, za sada takav standard nema nitko, niti je takav standard propisan određenim zakonima Republike Hrvatske, iz koje i proizilaze ovi kriteriji koje i mi primjenjujemo u vrtićima. Dakle, prije svega, predškolski odgoj nije obvezan, a kao druga činjenica, prioritet za smještaj u predškolske ustanove imaju djeca čija oba roditelja rade. Točno je da je u zadnjih 4 godine povećan kapacitet dječjih vrtića za gotovo 450 mjesta, međutim i dalje postoje lista čekanja, što je vjerojatno rezultat promjena u društvu kojeg smo svi svjedoci. S jedne strane, sve manje broj ljudi se odlučuje za odlazak u prijevremenu mirovinu, pa sve manje funkcionira takozvani baka ili nona servis. S druge strane, poslodavci vjerojatno imaju puno agresivniji pristup prema zaposlenicima, tako da je očito i pitanje nekakvih drugih načina rješavanja, zbrinjavanja djece doveo do toga da unatoč, znači,
povećanju kapaciteta koji višestruko premašuje liste čekanja koje smo imali pred 4 godine, i dalje nije riješio problem. Dakle, i dalje imamo liste čekanja. Znači, porastao je broj ljudi koji žele da im djeca idu u vrtić. Jedan od razloga tome je sigurno i činjenica što mi kontinuirano držimo iste cijene vrtića, koje su više nego prihvatljive u odnosu na informaciju koju dobivam koliko se recimo plaćaju odnosno čuvanje djece u nekakvim privatnim aranžmanima. Sve to skupa očito ima za posljedicu povećan broj djece, odnosno povećan broj interesa za smještaj u gradskim vrtićima. Ja mogu odgovoriti na vaše pitanje da razmišljamo o prenamjeni nekih praznih prostora, međutim imamo tu dva problema. Jedan je da baš adekvatnih praznih prostora za vrtiće i nema, a drugi je da nije dovoljno razmišljati, nego treba imati sredstva za de facto uređenje takvih prostora po standardima koje dječji vrtići zahtijevaju. Tako da bojim se da kada bi i krenuli u tom pravcu, da bi to potrajalo opet negdje kao i ovaj period u kojem računamo na dobivanje europskih sredstava za proširenje nekih vrtića, odnosno izgradnju novih vrtića. Dakle, kojim god putem da krenuli, teško da možemo očekivati neko konkretnije rješenje prije kraja 2015. odnosno 2016. godine, a dnevno pratimo situaciju i postoje mogućnosti da u nekim prostorima eventualno još povećamo kapacitete, što naravno u ovim okolnostima nije jednostavno. Hvala lijepa. Gospođa Milčić, izvolite. Već je spomenut, znači, dječji vrtić Radost. Riječ je o prostoru koje je ranije koristila škola Turnić, odnosno Centar za autizam. U radove na uređenju novog vrtića gradonačelnice i njegovo opremanje uloženo je ukupno 663.360 kuna. Ukupna vrijednost izvedenih radova iznosi 385.361 kunu. Toliko o troškovima. Ok, djelomično sam zadovoljna vašim odgovorom, ali molim vas, odjel Gradske uprave za gospodarenje imovinom i odjelu Gradske uprave za odgoj i školstvo, da eventualno mi dostave popis mogućih gradskih prostora koji bi bili adekvatni za prenamjenu u jasličke ili vrtičke skupine, a koji bi eventualno mogli zadovoljiti državne pedagoške standarde glede kvadrature, higijenskih uvjeta, površine, vanjskog prostora i dostupnosti. Hvala vam. Hvala lijepa. Sljedeći za postaviti pitanje je gospodin Danko Švorinić. Izvolite. Zahvaljujem, gospođo predsjednice. Poštovani gradonačelniče, prije pitanja samo ću podsjetiti na svoje pitanje sa prethodnog aktualnog sata, kada ste obećali komunikaciju sa ministrom uprave vezano uz trobojnu zastavu, pa ako je do toga došlo, molio bih da na neki način budemo informiranje o tome pismeno ili usmeno. Moje pitanje je vezano uz događanje informacije o događanjima u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivan Zajc, odnosno o informaciji o zatajenju duga u iznosu od 840.000 kuna. Preduhitrila me kolegica Petrović i moram reći da sam zbunjen vašim odgovorom u kojem tvrdite da se zalažete za to da se informacije ne iznose prije nego što sve do kraja bude obrađeno. Međutim, informacije o tome su došle upravo iz gradske uprave. Dakle, službeno priopćenje grada tvrdi da je došlo do zatajenja duga u iznosu gotovo 1 000 000 kuna. Pa prvo, što mogu primijetiti, pitati da li vi uopće kontrolirate ta priopćenja koja izlaze iz gradske uprave, a drugo, naravno, da li se osjećate odgovornim za nasljeđe
bivše intendantice koja je evo vedrila i oblačila u toj ustanovi proteklih 6-7 godina, upravljala vrlo velikim sredstvima, a upravljala s njima na tako transparentan način da mi u ovom gradskom vijeću do današnjeg dana nismo imali na dnevnom redu niti jedno financijsko izvješće o poslovanju kazališta, iako je to zakonska obaveza prema Zakonu o kazalištima. Hvala. Hvala lijepa. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Moram priznati da ne razumijem. Jedan put sam kriv zato što sve hoću kontrolirati i apsolutistički vodim grad. Drugi puta nije dobro kada, mislim, javno kažem svoje mišljenje. Ja sam rekao moje mišljenje, kao što ste primijetili, i to priopćenje nije došlo sa mojim potpisom. I ja sam rekao svoje mišljenje. Dakle, ja bih to učinio onda kada budem imao kompletne relevantne podatke o tome što se dešavalo. Sam gubitak ja ne smatram nečim problematičnim. Uostalom, danas je vjerojatno teže naći tvrtku ili ustanovu koja nema gubitak od one koju ima gubitak. Dakle, niko ne tvrdi da je u tom kontekstu u kazalištu bilo nekih radnji koje bi ukazivale na kriminal ili na bilo što drugo. To što su postali ugovori koji nisu evidentirani je inače nekakva uobičajena praksa. Bilo bi dobro da je sve to definirano i pokazano i utvrđeno kroz primopredaju koja iz meni nepoznatih razloga još uvijek formalno nije utvrđena. Tako da ne vidim razloga zašto bih se ja trebao osjećati odgovornim za postupanje uprave kazališta koja je pravna osoba i koja ima svoje osobe odgovorne za poslovanje. Usput, ako možemo govoriti o iznosima, kazalište godišnje dobiva negdje oko 50 milijuna kuna, a mi sad govorimo o iznosu koji je, dakle, vjerojatno akumuliran kroz godine, ako je on točan, koji je nekakvih 800.000 kuna. Dakle, s time što ne govorimo o tome da je itko išta otuđio, i mislim da je ova priča na ovakav način apsolutno nepotrebna i pri tom svom stavu stojim. Što se tiče vašeg prvog pitanja, da, nakon zadnje sjednice gradskog vijeća uputio sam pismeni zahtjev u Ministarstvo uprave, da sad još nisam dobio odgovor. Hvala lijepa. Gospodin Švorenić, izvolite. Samo kratak komentar o odgovornosti. Pa naravno da ste odgovorni kada je gospođa vaše kadrovsko rješenje, a i imala i političko zaleđe unazad svih ovih 6-7 godina koliko je bila tamo kao intendantica, i između ostalog se vjerojatno i zbog toga ponašala na način na koji se ponaša. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Pa vaše promišljanje o kadrovskoj politici i političkom zaleđu je nakaradno i ono samo pokazuje kako biste se vi ponašali da se nalazite u toj poziciji. I zbog toga mogu samo reći, ne do Bog da se to desi. Sljedeća, gospođa Vesna Buterin, izvolite. Poštovana predsjednice, gospodine gradonačelniče, kolegice i kolege, želim naglasiti da, a to ćemo danas i vidjeti u izvršenju proračuna, da prihodi od poreza čine ukupno 52% prihoda poslovanja, odnosno 50,5% ukupnih prihoda grada Rijeke. Zapravo to su, možemo reći, najveći i najizdašniji nenamjenski prihodi jedinica lokalne samouprave, pa tako naravno i grada Rijeke. Prema najavama predsjednika vlade, povećat će se neoporezivi dio osobnog odbitka i naravno podići će se prag poreznih razreda, što će za posljedicu imati i manje prikupljenog poreza
na dohodak. Naravno, navedene izmjene osjetit će više ljudi koji imaju više dohotke, a naravno manje će osjetiti oni ljudi sa manjim dohocima. Međutim, ono što je u ovom trenutku za nas važno, najavljene promjene dovest će do manje prikupljenog poreza na dohodak, čime će jedinice lokalne i područne samouprave izgubiti godišnje oko 1,8 milijardi kuna. Budući da se radi o najvećem nenamjenskom prihodu, naravno da će taj gubitak osjetiti većina jedinica lokalne i regionalne samouprave. Zapravo bolje bi bilo reći da će taj manjak jedinice lokalne i područne samouprave teško podnijeti u ovom trenutku. Interesira me jeste li možda izračunali koliki će taj gubitak zbog tih najavljenih promjena biti u gradu Rijeci. Interesira me na koji način mislite taj manjak nadoknaditi. Hvala. Hvala lijepa. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Naprosto sam ganut vašom brigom koju niste iskazali 2010. kada je vlada Jadranke Kosor učinila to isto. Mislim, smanjila neoporezivi, odnosno povećala neoporezivi dio plaće, ali da pri tome nije niti razmišljala o tome na koji način nadoknaditi gubitak jedinicama lokalne samouprave i regionalne samouprave ovaj porezni prihod. Ova vlada je učinila nešto slično 2012. s tom razlikom što je tada taj porezni recimo manji prihod nadoknađen povećanjem udjela lokalne samouprave u postotku poreza na dohodak. Ja očekujem da će se slično nešto desiti ovaj puta, znači vjerujem da će vlada biti dovoljno odgovorna da zna da bi ovakva odluka koja je nesumnjivo dobra što se tiče građana ili barem dijela građana, da će, ukoliko se ne osigura izvor sredstava iz koje će se nadoknaditi gubitak u poreznim prihodima jedinicama lokalne i regionalne samouprave, izazvati poprilične poremećaje. Prema kalkulacijama koje su rađene, one su rađene u stvari opet na temelju informacija koje su bile dostupne u javnosti, ovaj porezni dio prihoda u gradu Rijeci bi se smanjio negdje između 50 do 60 miliona, i ja sam to već više puta javno isticao. Radi se o tolikom iznosu kojeg je naprosto nemoguće nadoknaditi bilo kakvim racionalizacijama. Prema tome, jedino rješenje u tom slučaju će biti ili smanjenje aktivnosti, odnosno određenih programa, ili naravno povećanje cijena nekih usluga ili gradskih poreza, što smatram da ne bi bilo dobro i što ćemo u svakom slučaju nastojati izbjeći. Hvala lijepa. Izvolite, gospođo Buterin. Pa evo, djelomično sam zadovoljna odgovorom gradonačelnika, iz kojeg se da iščitati zapravo da grad će tonuti u sve veće probleme. Mislim, ako pogledamo današnje izvršenje proračuna koje je na dnevnom redu, mi vidimo da grad ima već u ovom trenutku ogromnih problema sa svojom likvidnošću, pa je zato i 25 milijuna zapravo grad kratkoročno pozajmio zato što nije mogao servisirati svoje tekuće obveze. Ako pogledamo kako su izgledali proračuni svih ovih proteklih godina, onda možemo vidjeti da je zapravo preneseni manjak prihoda iz proteklih godina negdje oko 209-210 milijuna kuna.
Ovaj manjak, gospodine gradonačelniče, kao što ste sami rekli, od 50 do 60 milijuna kuna definitivno će još pogoršati, još više pogoršati situaciju u gradu Rijeci. Ja se samo nadam da ipak neće doći do situacije da ćete povećavati cijene usluga ili da ćete smanjivati socijalne programe ljudima koji i sada jako teško žive u gradu Rijeci. Hvala. Hvala lijepa. Gospodin gradonačelnik, izvolite. Pa kad vas se sluša, stekao bi ovaj čovjek dojam da je Rijeka jedini grad u Hrvatskoj i Europi koji se suočava sa problemima. Dakle, ja u pravilu ne znam gotovo niti jedan grad, osim nekoliko izuzetaka koji su izuzetak ili zbog našeg zakonodavstva takvog kakav jeste, poput recimo Zagreba i u konačnici nekakve politike koja se stalno vodi, a vezana je za metropolizaciju cijele Hrvatske, ili pojedini gradova koji tako stjecajem okolnosti imaju u svojim djelatnostima neke tvrtke koje su više rezultat stjecaja okolnosti nego pitanja nekakve promišljene politike. Dakle, ovo čemu vi govorite, s time se suočavaju svi gradovi i to su podaci koje se može vrlo lako iščitati iz godišnjih izvješća ministarstva financija. Vi ste me pitali što namjeravam učiniti, ja sam rekao mogućnosti koje nam stoje na raspolaganju i to stalno ponavljam. Dakle, naravno nismo učinili to nikada, pa nećemo to činiti niti ovaj puta, dakle da zadiremo u nekakva socijalna prava, čime bi pogodili naravno na one najugroženije građane. Međutim, ostavimo tu raspravu o tome kad se to desi i kad budemo znali kakav će biti novi prijedlog zakona o porezu na dohodak. Hvala lijepa. Sljedeći gospodin Sanjin Kuljanić, izvolite. Poštovana predsjednice, poštovani gradonačelniče, poštovane kolegice i kolege. Na aktualnom satu 11. sjednice gradskog vijeća postavio sam vam pitanje u vezi označavanja pješačkog prijelaza između dječjeg vrtića Veseljko i autobusne stanice u ulici Janka Polić-Kamova. Zahvaljujem se na vašem pisanom odgovoru u kojem ste naveli da će se pješački prijelaz iscrtati prilikom obnove kolnika uz postavljanje prateće sigurnosne signalizacije. No međutim, cesta je obnovljena, a pješački prijelaz do danas nije iscrtan. Stoga evo koristim još jedanput ovu govornicu kako bi ukazao na opasnost prelaska ceste roditelja i djece koja pohađaju dječji vrtić Veseljko, ali i kako bi vas u ime stanovnika Pećina zamolio da se to pitanje konačno riješi. Unaprijed se zahvaljujem. Hvala lijepa. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Pa baš mi je drago da ste podnijeli zahtjeve u moje ime, s obzirom da sam i ja stanovnik Pećina, a o toj inicijativi baš ne znam ništa. Odgovorio sam već nekoliko puta, odgovorit ću vam ponovo. Dakle, prilikom rekonstrukcije, odnosno asfaltiranja ulice Janka Polić-Kamova, sagledali smo mogućnosti i učinili ono što je bilo moguće učiniti sukladno zakonskim propisima. Dakle, pješački prijelaz sukladno zakonu, a i zdravoj logici, ne može biti uz autobusnu čekaonicu. Jer u tom slučaju dovodimo pješake u situaciju da prelaze preko ceste zaklonjeni autobusom koji stoji na autobusnom stajalištu i to je jednostavno zabranjeno zakonom o sigurnosti prometa. S druge strane, pješački prelaz je postavljen na potpuno logičnom mjestu, dakle tamo gdje postoji pješačka komunikacija, znači gdje imamo stepenice s gornje strane ceste i nastavak stepenica prema ulici šetalištu 13. divizije, a taj pješački prelaz je udaljen nekoliko desetaka metara od vrtića koji vi spominjete. Jel? Naravno da na dionici koja
na dionici od nekoliko stotina metara ne možemo imati tri pješačka prelaza, ali ono što eto mogu reći da će u kontekstu dakle upozoravanja na i postojeće pješačke prelaze i vrtiće tamo biti uskoro postavljeno i jedan treptajući semafor. Hvala lijepa. Sljedeći gospodin Daniel Paliska, izvolite. Molim sve prisutne da stave svoje mobitele na zujanje, da ne ometaju rad vijeća. Poštovana predsjednice gradskog vijeća, poštovane kolege vijećnici, poštovani gradonačelniče. Moje pitanje je vezano uz pokaznu kartu za srednjoškolce na području grada Rijeke. Naime, odlukom Ministarstva obrazovanja sufinancira se prijevoz srednjoškolaca iz drugih općina i gradova koji su udaljeni do 5 km sa 75% punog iznosa karte. Naravno da svi pozdravljamo tu odluku, ali u gradu Rijeci odluka je primijenjena na način da su zapravo djeca s područja grada Rijeke stavljena u diskriminirajući položaj u odnosu na prigradske općine. Naime, srednjoškolac koji putuje s područja općine Kostrena ili grada Kastva plaća pokaznu kartu 54 kune, a srednjoškolac koji putuje s Pećina 133 kune. Vidimo znači da je karta poprilično skuplja, a napominjem da je studentska pokazna karta također oko 54 kune. S obzirom da na području grada Rijeke funkcioniraju i socijalne iskaznice, mislim da se ne radi o velikom broju djece koji plaćaju kartu 133 kune. Pitanje koje zanima mene jednako tako kao i roditelje koji su mi poslali upit i potpisali su mi se kao znak da je to stvarno njihov problem, glasi sljedeće. Da li postoji mogućnost sufinanciranja srednjoškolskih iskaznica za djecu koja žive na području grada Rijeke ili eventualno da KD Autotrolej d.o.o. vidi koji je to iznos i da li on kao znači trgovačko komunalno društvo snizi cijenu tih pokaznih karata. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa. Izvolite gospodine gradonačelniče. Pa djelomično se slažem s vama da je propis definiran ovako kako je definiran nelogičan. Dakle, ja razumijem namjeru zakonodavca i vjerojatno je namjera zakonodavca bila da prije svega pomogne učenicima koji, dakle, iz većih udaljenosti putuju do škole. Dobre. Preživio sam. Znači, koji iz većih udaljenosti putuju do škole, što je vjerovatno dobro za manje naseljena mjesta i to u konačnici ima logike. Nažalost, ovaj propis se sad kad se striktno primjenjuje i u Rijeci gdje izaziva probleme, jer ste potpuno u pravu da netko tko možda putuje iz Martinšice do centra grada ima pravo na subvenciju, a vozi se manje nego netko ko putuje sa Gornjeg Zameta u recimo Riječku gimnaziju. Međutim, propis je takav i ako sada idemo dirat u nekakve subvencije samo u tom segmentu, uvijek ćemo naći nekoga ko će se naći na toj granici. Tako da nisam baš siguran da će to biti izvedivo, ali pokušat ćemo vidjeti da li postoji ovaj neko rješenje. No naravno treba uzeti u obzir da grad već i ovako jednim velikim dijelom subvencionira poslovanje Autotroleja, što je i normalno zbog cijene javnog gradskog prijevoza, a da je jedan veliki broj korisnika javnog gradskog prijevoza subvencioniran također kroz socijalni program, ali ako bude bilo mogućnosti, pokušat ćemo razmotriti kako riješiti taj problem. Hvala lijepa. Sljedeća gospođa Ljubica Dujmović-Kosovac, izvolite.
Poštovana predsjednice, poštovani gradonačelniče sa suradnicima, poštovani kolege gradski vijećnici. Moje pitanje će biti vezano ponovo za stanje u kulturi na neki način i za kazalište. Ja bih cijenjene kolege gradske vijećnike podsjetila na gradsko vijeće kada smo radili izbor intendanta i sa ove govornice sam ukazala na nešto što je nažalost prošlo potpuno nezapaženo, a to je da se nije ispoštivao članak 25 Zakona o kazalištima koji jasno kaže da se pri izboru intendanta mora podnijeti financijsko izvješće osnivaču i isto tako mora se dati jasan financijski plan sa brojem zaposlenih za mandat na koji se netko imenuje. Nažalost, to je prošlo, intendant je imenovan. Tako da ja, nemojte me krivo shvatiti, ne bih baš samo rekla da je gradonačelnik taj koga treba apsolutno prozvati. Mislim da smo i mi na neki način trebali biti barem toliko ozbiljni da ukažemo na propust koje je napravilo kazališno vijeće. Sličnu opasku sam imala i kod izbora direktorice Art Kina. Da sam bila u pravu pokazalo se već na sljedećem gradskom vijeću gdje se vidjelo da se povećava broj zaposlenih, povećava prostor u kojem će se raditi. Dodatno, ovom prilikom koristim ovu govornicu, mislim vrlo odgovorno, da ukažem i na vrlo nekorektan odnos Ministarstva kulture Republike Hrvatske, pa i same ministrice koja je potpisala imenovanje intendanta, a da isto tako je nedostajao vrlo bitan detalj koji je trebao imati prijedlog za imenovanje intendanta. Molim vas, mi smo u situaciji da sad vidimo da se predloženi programe već čak nisu dobro niti sjeli na svoja radna mjesta, već se ne poštiva. Sa jednog mjesta se smjenjuje jedan, dovodi drugi. Gospođo Kosovac, pitanje, vrijeme vam je isteklo. Hvala, moje pitanje gradonačelniku glasi. Da li će se nešto poduzeti vezano za kazališna i upravna vijeća i njihov rad, odnosno njihovu odgovornost? Hvala lijepo. Hvala lijepa. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Kazališna i upravna vijeća je biralo gradsko vijeće. Prema tome, zna se procedura po poslovniku kako se to pokreće i o tome otvara rasprava. Mislim da to zasigurno nije tema za aktualni sat. Mislim, ono što ja mogu reći da smatram da su i zakonska rješenja koja su predviđena zakonom, koja jesu takva, poprilično nakaradna. Mislim da je poprilično teško očekivati da netko ko se javlja na funkciju intendanta ili ravnatelja može u tom trenutku sastaviti prijedlog sa kojim brojem zaposlenih će raditi. Mislim, to je naprosto smiješan uvjet. Ja to tako mislim i zbog toga na taj dio nismo niti obraćali nekakvu pozornost. Mislim, to drugim riječima znači da se za neko mjesto u nekoj ustanovi po tim okolnostima i na takav način sastaviti program, na takav način planirati aktivnost, podrazumijeva da neko mora biti s te ustanove i poznavati sve pokazatelje. Mislim, osim toga, šta se to znači ako neko dođe u svom programu, napiše da će on ostvariti program sa 200 zaposlenih. Što ćemo sa onih ostalih 200 koji po kolektivnom ugovoru imaju određena prava? Mislim, očito je zakon pisao neko ko se zabavljao negdje u ministarstvu, ne računajući o posljedicama koji to može izazvati. Izvolite, gospođo Kosovac. E,
Poštovani gradonačelniče, ja se apsolutno slažem da mi teško možemo za 4 godine baš znati točan broj, ali da ne postavimo to kao uvjet i da ne postavimo to kao drugi koji je vrlo bitan. Koja su to financijska sredstva i s kojim će se morati raditi u naredne 4 godine? Pa ne može ovaj grad, niti jedan grad, niti ova država davati novca onoliko koliko neko misli da mu treba. Ovih 800.000 kuna, znate, to su vam nečija 4-godišnji programi i to je za mene vrlo upitno. Da li možemo tako reći jednostavno, ako netko sklopi ugovore za 400.000 kuna, a jedna ustanova ima za programe godišnje 200.000 kuna, onda je tu veliki znak pitanja. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa. Gospodin gradonačelnik, izvolite. Pa dobro, nije to baš tako, ali rekao sam da zahtijeva malo više vremena za obrazloženje. Dakle, mi imamo trogodišnju projekciju proračuna. Dakle, iz te trogodišnje projekcije proračuna se vrlo jasno može vidjeti sa kojim sredstvima se može raspolagati. S druge strane, svake godine donosimo proračun. U našim okolnostima je upitno koliko ta projekcija nešto znači, jel dakle, mi smo sad imali nekakvu projekciju za naredne 2 godine, ako vlada donese ovu odluku o porezu na dohodak, onda ta projekcija ne znači apsolutno ništa za naredne 2 godine. Dakle, iz godine u godinu definiramo iznos koji je namijenjen za određenu djelatnost. I mislim da su toga ravnatelji, intendanti itekako svjesni. Zato kažem da je vrlo teško program koji oni predlažu valorizirati ili dovoditi u vezu sa osiguranjem financijskih sredstava. Hvala lijepa. Sljedeći gospodin Hrvoje Burić, izvolite. Hvala predsjednice, poštovani gradski vijećnici, gradonačelniče i vaši zamjenici, ma gdje bili. Pa, glavno da vi nemate novaca za kazalište Kalvarija, ali o tom potom, to je jedna šira tema. A ću vas pitati nešto drugo, gospodine gradonačelniče. Evo, pa svjesni smo novog zakona o porezu na dohodak. Vi ste nekad skakali ovdje po gradskoj vijećnici i to kad ste pokrenuli zahtjev za suglasnost zakona o izmjenama i dopunama zakona o porezu na dohodak. To je bilo 2010. godine. Onda se saborska zastupnica ovdje, Ana Komparić-Devčić, kad je ušla u Sabor, klela kako će se boriti za decentralizaciju. I od te borbe, eto, grad Rijeka će ostati nakon 4 godine sa jedno 50 do 60 milijuna kuna manje u proračunu. Ali, vi ste u međuvremenu digni prirez poreza na dohodak, jel' tako, na 12%. Maksimalno što možete učiniti je da dignete na 15%, jel' tako, gradonačelniče? Je. A pa ja ću vam dati još neki prijedlog. Prije svega zato što mislim da vi trajno, od kad ste gradonačelnik, ne vodite nikakvu brigu o prihodima u proračunu, pa ću vam dati 2 ideje. Jedna je što se tiče Tower centra, imate tisuće i tisuće metara kvadratnih koje zjape prazne, imate instrument komunalne naknade, pa malo razmislite o tome, a i dat ću vam jedan drugi prijedlog, koji sam siguran da će vam se svidjeti, i ako ga sprovedete, sasvim sigurno je da će djeca u osnovnoj školi imati besplatne knjige, tj. Imat će novaca iz proračuna, ali ništa nije besplatno, a pritom mislim na vašeg dragog prijatelja, neoliberalnog kapitalistu, gospodina Franulića. Gospodine Burić, vrijeme je steklo, postavite pitanje. Da, evo, postavit ću pitanje, pa ću poslije nastaviti. Dakle, da li ćete ovoj nestašici novca i pada prihoda u proračunu grad Rijeka preuzeti upravljanje tržnicama Rijeka? Hvala lijepa, gospodin gradonačelnik. Kao i obično, zbirka nesuvislih rečenica.
Da, digli smo prirez, zaboravili ste samo reći zašto smo digli prirez tada kada smo ih digli. Zato što je gospođa Kosor, ako se neko sjeća gospođe Kosor, koja je ona bila i što je bila, i njezina vlada, povećala neoporezivi dio dohotka bez da gradovima nadoknadi prihode od poreza i time ostavila grad Rijeku, a i druge gradove, ali grad Rijeku za cirka nekih 30 milijuna kuna prihoda. Dakle, dizanjem prireza mi smo nadoknadili samo jedan manji dio tog poreznog udara, praktično niti trećinu. Što se tiče ugovora o koncesiji, on ističe 2017. i kada dođe vrijeme da raspravljamo o budućnosti, onda ćemo razmotriti vašu ideju. Izvolite, gospodine Burić. Hvala, predsjednice. Pa reću vam jedne dvije nesuvisle činjenice, kako vi to volite reći. Tržnice su poslovale u 2012. sa 4.456.848 kuna neto dobiti. Onda još jedna nesuvisla činjenica, u 2013. su poslovali sa neto dobiti od 4.202.408 kuna. Sad se nameće logično pitanje, gospodine gradonačelniče, s obzirom da ste toliko zavoljeli tvrtku Tržnice, ja vas pitam da li vi nešto dobijete u džep od te neto dobiti? Ja vas lijepo molim, gospodine, da me odgovorite. Buriću, ja ne vidim drugi razlog. Dajte mi recite zašto gradski proračun gubi preko 4 milijuna kuna svake godine i tako već desetke godina. Objasnite mi jedan suvisao razlog osim ovog kojeg ja vidim i pitam vas da li ste vi možda neki vlasnik Tržnice ili koji je vaš interes da vi tu tvrtku ne pripojite gradu Rijeci kao što ćemo danas raspravljati recimo u Korinu. Izvolite na mjesto, vrijeme vam je steklo. Drugi put ćete dobiti opomenu za neprimjereno ponašanje. Mislim, gospođo predsjednice, ja vas molim da me zaštitite od ovakvih rečenica kojima me se sa ove govornice proziva lopovom. A drugo, gospodine Buriću, vas mogu upozoriti da aktualni sat nije sastavni dio sjednice gradskog vijeća i da za gluposti, uvrede, laži i izmišljotine koje izgovarate možete odgovarati pred sudom. Očito da nije bilo dovoljno. Prema tome, ja nisam niti odvjetnik Tržnica, niti suvlasnik u Tržnicama, niti imam namjeru o tome razgovarati. Ali kad već ste toliko pametni pa onda dođete do podatka od neto dobiti te tvrtke, onda se barem raspitajte zašto je sve registrirana i što sve radi osim same tržne djelatnosti. Kao što vidite, aktualni sat se produžio, a imamo još prijavljenih. 6 prijavljenih. Pa predlažem da, ako se slažete s time, da nastavimo i da ovi vijećnici postave pitanje. Tko je za to? Hvala. Je li netko protiv? Dobro, 32 za, 1 protiv. Nastavljamo s našim aktualnim satom. Sljedeća, gospođa Snježana Čop, izvolite. Poštovana predsjednice, poštovani gradonačelniče, kolegice i kolege, moje pitanje dolazi iz mjesnog odbora Pašac. Gradonačelniče, da li se u skladu s očekivanjima mještana Pašca može očekivati realizacija igrališta sa sportskim sadržajima u tom mjesnom odboru, recimo tijekom 2015. Hvala. Hvala lijepa. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Hvala.
Pa pretpostavljam da znate da još nismo usvojili proračun za 2015. Pretpostavljam da ste čuli sve o čemu smo danas raspravljali, pa između ostalog i o mogućnosti da se proračun primjenom novog zakona o porezu na dohodak smanji. A kako nemam staklenu kuglu, teško da mogu odgovoriti na vaše pitanje. Naravno, u mjesnom odboru znaju da imaju određeni dio novaca sa kojima mogu raspolagati u kontekstu, znači, manjih komunalnih aktivnosti, i taj iznos koji je namijenjen za mjesne odbore, a on je negdje oko 10,5 milijuna kuna, s obzirom da je to prihod sa osnova komunalne naknade, on se u svakom slučaju neće smanjivati u 2015. godini. A da li ćemo moći realizirati neki veći zahvat, to mi je u ovom trenutku vrlo teško reći. Hvala lijepo. Sljedeća gospođa Petra Karanikić, izvolite. Poštovana predsjednice gradskog vijeća, poštovani gradonačelniče sa suradnicima, poštovani kolege, pa u zadnje vrijeme smo imali priliku dosta čuti i vidjeti po pitanju problematike osiguravanja asistenata u nastavi, pa me evo zanima što je grad Rijeka po tom pitanju uspio učiniti. Hvala. Hvala lijepa. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Pa mi već duži niz godina, dakle, sufinanciramo asistente u nastavi. Počeli smo sa jednim manjim brojem koji je onda rastao i narastao do nekakvih 50-ak, a uz našu potporu ima i čitav niz udruga koji su također, dakle, angažirali asistente u nastavi, tako da ih, dakle, sa što onih financiranih iz proračuna, što onih financiranih putem udruga, ima negdje gotovo 200-tinjak. Ove godine smo, znači, kandidirali na raspisani natječaj Ministarstva znanosti i obrazovanja za europska sredstva kojim se mogu dobiti, znači, dio troškova za programe asistenata u nastavi. I evo, pred neki dan smo dobili informaciju iz ministarstva da je naš projekt prihvaćen i da ćemo dobiti negdje oko 1.900.000, nešto malo manje, tisuća kuna, što će biti dovoljno za 45 asistenata u nastavi. Uz to smo već u proračunu osigurali iznos za još nekoliko koji se, dakle, odnose za prvašiće, s obzirom da njih, s obzirom na početak školske godine, nismo niti mogli prijaviti na ovaj natječaj ministarstva koji je raspisan još tamo prije ljeta. Računali smo, naravno, da bi trebali dobiti ova sredstva, ali da ih i nismo dobili, u svakom slučaju bi onda asistente financirali iz proračuna kao što smo to financirali i sve ove prethodne godine. Hvala lijepa, zadovoljni. Sljedeći gospodin Teo Božanić, izvolite. Poštovana predsjednice gradskog vijeća, poštovani gospodine gradonačelniče sa suradnicima, kolegice i kolege. Moje pitanje ide u smjeru višegodišnje problematike produženja linije 4A do Svete Katarine. Vijeće mjesnog odbora Brašćine Pulac inicijativu za produženje linije pokrenulo još 2009. godine. Osobno sam zadnji puta to pitanje postavio na aktualnom satu 25. srpnja s prošle godine, dakle, prije nešto više od godinu dana. Tada sam izrazio nadu da će se linija 4A proširiti već sa početkom školske godine, pošto su svi tehnički preduvjeti za to već tada bili ispunjeni. Sada je počela još jedna školska godina, a minibus još uvijek ne vozi. I dalje imamo situaciju da najviše školarci i umirovljenici sa tog područja moraju pješačiti
oko 2 km od okretišta četvorke do svojih kuća i to vjerujte da nije za umirovljenike niti jednostavno, a za školarce nimalo ugodno, pošto moraju propješačiti jedan dio od 400 metara kroz šumu koji je, dakle, noću neosvjetljen. Kako su nakon nekoliko izlazaka na teren i Rijeka Promet i ostali suglasni, i svi su ispunjeni tehnički uvjeti, pitanje je zaista jednostavno, evo, što se čeka? Hvala. Hvala lijepa. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Pa, nažalost, kao što nemam staklenu kuglu o kojoj sam prije govorio, tako nemam niti neku veliku vreću u kojoj držim igračke i ispunjavam želje svakoga tko te želje iskaže. Nije točno da su ispunjeni svi tehnički uvjeti, dakle, jedan od tehničkih uvjeta je i osiguranje prostora za okretište autobusa, za koje još uvijek nisu riješeni vlasnički odnosi. I kad se to razriješi, onda vjerujem da ćemo moći razgovarati o uvođenju te linije, ako naravno osiguramo dodatna financijska sredstva, s obzirom da, mislim, autobus ne vozi sam, znači treba imati vozača, a troši i nešto goriva. Hvala lijepa, gospodin Božanić. Dakle, Autotrole i Rijeka Promet su suglasni, ne vide problem. Samo vi iz grada vidite problem i kočite produženje linije 4A do Svete Katarine zbog, kako ste sami naveli, spornog okretišta, jer bi se, pazite sad ovo, minibus trebao kretati preko 3 metra kvadratnog koji je državno zemljište, pa je to sada veliki problem, jer se ovo to ne smije. Evo, čak imam tu jedan dopis koji smo dobili gdje se je naložilo da, pazite, u razgovoru sa gospođom Brdar iz grada Rijeke su dobili preporuku da se izbjegavaju bilo kakvi zahvati na zemljištu u vlasništvu Republike Hrvatske zbog dugotrajnosti procedure ishodovanja prava složnosti uz vrlo neizvjestan ishod sa pozitivnim rezultatom. Dakle, sad ja vas pitam, dobro, čija je ovo država i čiji je ovo grad? Tamo žive građani grada Rijeke i Republike Hrvatske, a ne neki marsovci. Ako je vlasništvo livade od 3 metra kvadratnog tehnički problem za uspostavu navedene linije, onda smo stvarno svi zajedno u problemu. Hvala lijepo. I to veliko. Hvala. Gospodin gradonačelnik. Nažalost, sve što ima veze sa vlasništvom država je problem. To je, nažalost, sada tako, to je, nažalost, tako bilo i ranije. Ne znam da li će biti u budućnosti. Eto, mogu reći da sam imao prilike raditi kao gradonačelnik sa različitim premijerima i različitim vladama, ali kada je u pitanju državna imovina, nažalost, ništa se nije promijenilo. I to jeste tehnički problem, jer da bi dakle napravili okretište, moramo ishodovati građevinsku dozvolu, a jedan od osnovnih preduvjeta za ishođenje građevinske dozvole su riješeni imovinsko-pravni odnosi. Hvala lijepa. Sljedeći gospodin Ivan Bogdanić, izvolite. Zahvaljujem, predsjedniče. Gospodine gradonačelniče, evo, prije nego što postavim pitanje, htio bih izraziti svoje zadovoljstvo građana Peklina, roditelja i djece na dovršetku i puštanju i otvaranju dječjeg vrtića na Peklinu, jaslica, koji je zbilja jedan primjer nečega komfornoga, lijepoga, dobro opremljenoga i vjerujem, ako nije najbolji, onda je među nekoliko najboljih i najljepših vrtića u našoj državi, a pogotovo s pozicije i terena na kojoj se on nalazi. Normalno, ostalo su još neki sitni zahvati u bližoj okolici, u okolini koji se rješavaju, evo, i danas i jučer iz prioriteta mjesnog odbora i tako. A što se tiče, znači, više nećemo u vrtiću, jer smo riješili. A što se tiče
mojega pitanja. Znači, kao što znate, na području Pehlina počela je gradnja kampa NK Rijeke. To je jedan ogroman zahvat, tamo se svakodnevno radi priprema na površini od 25-30 tisuća kvadrata i sinoć sam bio tamo i vjerujem da mnogi od vas nisu bili na tom mjestu da vide kako to izgleda i kako će izgledati. A najbolje se vidi sa pozicije okolnih naselja, sa pozicije Blažićeva, gdje je sve onda kao na dlanu. Osim što se radi kamp, radi se i pristupna cesta, takozvana nekakva sabirna cesta koja bi trebala osigurati ulaz u kamp i osigurati pražnjenje i punjenje sa sigurnosnog stanovišta. Međutim, kako sad izgleda i koliko imamo uvida, ta cesta neće biti spojena na naselje Blažićevo. Njezina infrastruktura i sve ono što kroz nju može proći će zadovoljiti samo potrebe kampa i tu će završiti za neko vrijeme. Ne znam koliko ste s time, gospodine gradonačelniče, upoznati. Ja bi, moje pitanje glasi, šta ćete učiniti da se ta infrastruktura iskoristi i za poboljšanje i kvalitetu života navedenog naselja, a što se tiče eventualni zamjenski terena za ono što će se trenutno uništiti sa pozicije djece, dječjih igrališta i tako dalje. Vrijeme je steklo, pitanje. Međutim, pitanje je da li je moguće da gradimo cestu 11 metara širine pokraj postojeće ceste, odmah do nje od 11 metara širine, a da naselje od 1000 stanovnika ne priključimo infrastrukturom na to. Hvala lijepa. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Pa cesta je, kao što znate, preduvjet za dobivanje uporabne dozvole bilo kakve većeg investicijskog zahvata, tako da naravno u tom kontekstu to moramo napraviti. Sad, ako bude bilo moguće, sigurno ćemo uzeti u razmatranje i taj prijedlog da se cesta iskoristi za spoj za naselje Blažićevo, a sama ostala infrastruktura, dakle voda, kanalizacija i sve ostalo je onako predviđeno za uređenje praktično na cijelom području grada Rijeke, pa tako i Blažićeva, do najkasnije 2018. Sad točno koje će to godine biti, to mi je teško reći, ali do 2018. bi trebala biti u potpunosti izgrađena kompletna kanalizacijska mreža i obnovljena vodovodna mreža tamo gdje je to potrebno za područje cijelog grada. Gospodin Bogdanić. Što se tiče igrališta, naravno, ukoliko u fazi realizacije dođe do potrebe, dakle, da se igralište ukloni, u tom slučaju svakako ćemo naći adekvatnu zamjensku lokaciju i napraviti drugo igralište, kao što smo to napravili i u naselju Hosti kad je prošla ova cesta prema Marinićima i kad je de facto igralište ostalo sa suprotne strane ceste. Hvala. Gospodin Bogdanić, izvolite. Ma ja bih samo želio reći, evo, hvala na objašnjenju, želio bih reći da je to prevelik, preskup zahvat, a dio grada na koji se naslanja, znači Blažićevo je zbilja nula u infrastrukturi i svemu, očekivanja stanovnika su velika. Da se uklopi sve što je moguće uklopiti. Hvala lijepa. Sljedeća gospođa Tea Čaljkušić-Mance, izvolite. Poštovane kolegice i kolege, gospodine gradonačelniče, prije kratkog vremena obratila mi se grupa građana iz Vodovodne ulice mailom i sa jednim skupom zbilja zastrašujućih slika koje sada ne mogu pokazati, ali ako bude potrebno hoću. Naime, radi se o prostoru bivše tvornice Rade Končar i mjestu koje se nalazi ispod prozora stanova,
koje je zatrpano građevinskim materijalom, glodavcima i štakorima, te smatraju da će tom području prijetiti zaraza ukoliko se ubrzo nešto ne poduzme, pa je moje pitanje što će grad Rijeka učiniti u svezi s tim prostorom. Hvala. Hvala lijepa, gospodine gradonačelniče, izvolite. Koliko znam, na području cijelog grada se provode preventivne mjere dezinfekcije, dezinsekcije i deratizacije, ali ukoliko tamo ima problema, pojačat ćemo provođenje tih mjera, a jednako tako sanirat ćemo i stanje, znači unutar zgrade i na samoj zgradi. Hvala lijepa. I posljednje pitanje će postaviti gospodin Nikola Ivaniš. Izvolite. Hvala lijepo gospođo predsjednice, gospodine gradonačelniče. Pitanje u vezi izdavačkog centra Rijeka. Naime, to je firma u privatno-javnom vlasništvu i između ostalih vlasnika ICR-a je i među inima je i grad Rijeka. Ja sam naime pred neko vrijeme trebao jednu staru knjigu, jedno staro izdanje ICR-a i tad sam nazivao i tad sam dobio informaciju da telefon je u funkciji, pa se raspitao i rečeno mi da je apsolutno ICR zatvoren, da ne radi, da se nikakav kontakt ne može ostvariti. Pa sam se dalje raspitivao, pa sam informiran da je poslije preko godinu dana od neuspješne predstečajne nagodbe izdavačkog centra Rijeka, ali da ICR nije u stečaju jer direktor koji treba prijaviti stečaj to nije učinio. U međuvremenu on je otišao za glasnogovornika komunalnog društva Čistoća. Pa me zanima da li je i da li će biti pokrenut stečaj ICR-a, da li je grad Rijeka eventualno kao suvlasnik, a ICR je u prostorima grada Rijeke, isto tako trebao imati obavezu da prijavi stečaj, da se otvori postupak, jer bi kao suvlasnik trebao imati određene interese u odnosu na tu firmu koja, kažem, koristi njegove prostore, a vjerojatno ni od najma, ni od ostaloga nema ništa. Eto, to. Hvala. Hvala lijepa. Izvolite, gospodine gradonačelniče. Pa djelomično ste u pravu, naime, samo moramo još konstatirati činjenicu da je grad Rijeka u ICR-u u manjinskom vlasništvu od 20%, dok 80% čine dvije privatne osobe koje su se oglušivale na sve prijedloge grada Rijeka koje su išle u smislu, znači, i eventualnog traženja strateškog partnera, ili čak eventualne dokapitalizacije tvrtke. Čak smo nudili i mogućnost otkupa udjela, međutim, jako dobro znamo kako je nastala tvrtka i koji su stvarni ulozi u temeljni kapital tvrtke i nismo mogli prihvatiti iznose po kojima nam se nudila otkupna cijena tih dijelova. Kako se društvo našlo u problemima sa likvidnošću, jedan po jedan od zaposlenik su napuštali tvrtku, nije bilo čak niti volje opet od strane većinskog vlasnika da se sudjeluje u troškovima otvaranja stečaja i praktično je na kraju i direktor napustio tvrtku. Nakon duga koji je nastao, a odnosi se na zakupninu, po službenoj dužnosti ćemo mi pokrenuti stečaj tvrtke. Hvala lijepa. U redu. Evo, s ovim zaključujemo aktualni sat i predlažem 15 minuta pauze.